Proslavljena je 20. obljetnica Centra za ekspedicionizam, istraživanje i kulturu Braća Seljan, prvog explorer kluba osnovanog u Hrvatskoj i jedinog koji trenutno djeluje. Glavni cilj svih ovih godina bilo je brendiranje grada Karlovca kao grada istraživača. Osnovna ideja osnivanja CEIK-a Braće Seljan bila je brendirati Karlovac kao grad istraživača, a to je ostao i glavni cilj svih ovih godina. Kada čovjeka pitate za nekakvu prvu asocijaciju na grad Karlovac, to je u svakom slučaju da je to grad na četiri rijeke, da je to grad parkova, da je to grad Ilirskog pokreta, da ćemo se sjećati koje kakvih slavnih osoba iz grada Karlovca, ali ono što je nedovoljno bilo napominjano i što je upravo i cilj CEIK-a Braća Seljan, to je da se grad Karlovac brendira kroz likove istraživača. Ili s prelaska iz pretprošlog u prošlo stoljeće u gradu Karlovcu sudjelovali Mikić, Tadić, Lukšić, od kojih su neki sudjelovali na znamenitim ekspedicijama Stanleyjevima u Kongu. Zatim tu su svakako braća Seljan kao najpoznatiji hrvatski istraživači, ali i taj jedan, da tako kažemo, moving istraživački, avanturistički, možemo povezivati i sa Dragoljubom Jadnjević, koja je inače 1843. godine ispenjala stijenu Okića i time je postala prva žena alpinist u povijesti hrvatskog planinarstva. CEIK Braće Seljan je logični nastavljač te slavne tradicije istraživača iz grada Karlovca, koji je u 20 godina djelovanja imao 30 ekspedicija. U tih naših 20 godina smo imali oko 30 ekspedicija ili dalekih putovanja. Akcent je bio uglavnom na pokušavanju rekognosciranja života braće Seljan na afričkom i na južnoameričkom kontinentu. I u tom svom radu smo mi došli do određenih rezultata, jer je upravo tim terenskim istraživanjima smo došli do nekih spoznaja da je Mirko Seljan bio prvi čovjek koji je otkrio jedno arheološko nalazište, to je jedna kultura, dakle pra-inka kultura plemena Čača Pojas, 1913. godine, i on je na kraju krajeva i na toj ekspediciji i stradao. Tijekom rada bogata je bila i izdavačka djelatnost centra. U toj našoj izdavačkoj djelatnosti nastajali su putopisi, brošure, zatim održane su stotine predavanja bila, što u zemlji, što i uglavnom na svim kontinentima, gdje smo god putovali smo bili brendirali grad Karlovac kroz likove tih istraživača. A isto tako moramo reći da nekako najvažnije stvari, to u stvari dolaze kao rezultat jednog upornog i sistematskog rada, to je da smo uspjeli, dali smo prijedlog i isto tako nekako izlobirati da se štampa marka sa likovima braće Seljan, tako da ti naši istraživači i dan danas na jedan fizički način, da tako kažemo, dakle ne putem interneta, opet će oputovati čitavi svijet. Veliki uspjeh održati tolike godine nešto što je rezultat velikog entuzijazma, kao što je to CEIK Braće Seljan. Priznanje za taj rad i čestitke na obljetnici došli su pružiti predstavnici Karlovačke županije, grada Karlovca, sportske zajednice Karlovačke županije i brojni suradnici, prijatelji i podržavatelji centra. Bila je ovo prilika da svima koji su zaslužni za rad CEIK-a i koji su na bilo koji način doprinijeli njegovom opstanku dobiju i zahvalnice. 70 godina kluba ili nečega.